Evo ovako, ja sam kandidat SDP-a za Požeško-slavonskog župana, zovem se Željko Samardžija. S desne strane je kandidatkinja, odnosno zamjenica kandidata za župana Ljerka Švajkar i lijevo je zamjenik kandidata za župana Bruno Horvat. Mi ćemo danas prezentirati naš program i kao što sam već rekao, u našem promidžbenom materijalu su strukturirani samo naznake našeg programa, međutim danas bih ja htio reći nešto o našim prioritetima. Prioritet svih prioriteta nam je zapošljavanje kao preduvjet kako bi svi stanovnici županije svojim sposobnostima upravljali osobnim, porodičnim, društvenim životom i gradili svoju budućnost. Naš program je ovdje i bit će dostavljen stanovnicima županije, ali u njemu su samo naznake područja i aktivnosti. Ono što kao ozbiljna ekipa želim naglasiti je pravi program koji je napisan, ali nedovršen i koji ćemo mi odraditi, a novi ćemo napisati i kompletno odraditi. Znači, moram ukazati da je Županijska razvojna agencija Požeško-slavonske županije završila županijsku strategiju i županijska skupština je 17. ožujka 2011. godine prihvatila tu strategiju i ona je trebala biti odrađena do 2013. godine. Strategija predstavlja odličan planski dokument koji određuje točno ciljeve, prioritete, mjere, nositelje, financiranje i ono što je najzanimljivije, mjerljive rezultate koji će Požeško-slavonsku županiju u navedenom razdoblju pokrenuti. Ovaj dokument je bio preduvjet kandidiranja projekata za EU. Ovaj dokument koji je napisan 2011. i 2013. je potvrđen 2014. 15. 16. i 2017. u Skupštine Požeško-slavonske županije kao važeća strategija Požeško-slavonske županije. Znači, on je još uvijek na snazi. Sad se radi nova strategija koja je za vremensko razdoblje 2016. 2020. što već vidimo da kasni skoro godinu i pol dana sa donošenjem tih strateških dokumenata. U ovom njihovom dokumentu je detaljno se razrađuju prioriteti kao broj 1, poticanje konkurentnosti industrije i poduzetništva sa točnim mjerama, razvoj poduzetničke infrastrukture, uvođenje tehnologije i tehnoloških procesa, definiranje i promocija jedinstvenog vizualnog identiteta županije. Opet naglašavam, 2011. do 2013. ona je morala biti odrađena 2015. Prioritet broj 2, razvoj ruralnih područja, poljoprivrede i turizma, unapređenje kvaliteta života, poticanje proizvodnje autohtonih tradicijskih ekoloških proizvoda i uzgoja visoko dohodovnih poljoprivrednih kultura te akvakulture, razvoj i unapređenje turističkog sektora. Prioritet broj 3, jačanje ljudskih potencijala, što nam je preduvjet za sve ostalo. Znači, razvoj i provođenje programa obrazovanja i obuke namijenjenih dionicima lokalnog i regionalnog razvoja. Razvoj i provođenje programa edukacije i treninga za poduzetnike. Opet napominjem, 2011. za 2013. Prioritet 4, unapređenje socijalne i fizičke infrastrukture. Znači, ovdje imamo modernizaciju cestovnih željezničkih mreža, iskorištavanje obnovljivih izvora, unapređenje sustava zaštite od poplava, suše, požara i tuče. Opet napominjem, 2011. za 2013. Prioritet broj 5, kvalitetno upravljanje prirodnim potencijalima. Smanjiti emisije štetnih tvari u okolišu i količinu otpada. Poticanje proizvodnje i upotrebe energije alternativnih izvora. Sanacija postojećih, izgradnje novih odlagališta, reciklažnih dvorišta te centara za gospodarenje otpadom. I zadnji prioritet, razminiravanje. Jedini prioritet koji je do danas odrađen je razminiravanje.
Ovo sve ostalo, ja sam vam čak dao mjere, da vas ne opterećujem, to bi dugo trajalo. Točno u mjerama piše ko su nositelji, koji su rokovi dovršenja, koje su financijske okviri, ko će to sve skupa platiti i koji su mjerljivi rezultati da se taj dio posla odradi. Ovo znači da u stručnim službama županije i agencija rade izvanredno sposobni djelatnici koji odrađuju svoj posao, ali nositelj svih projekta nisu agencije, nije Panora, nego je Požeško-slavonska županija, a potim ja smatram upravo župana, zamjenika župana i županijsku skupštinu. Oni su ti najvažniji nositelji koji sve te projekte su trebali provesti. Ne možemo spriječiti emigracije mladi, ali moramo stvoriti bolje okružje za njihov ostanak i povratak, i to realan, napisan i mjerljiv. Da je strategija urađena ne 2013. 2015. situacija sa emigracijom mladih i sposobnih ljudi bila bi danas posve drugačija. Mi garantiramo kako svi stanovnici ove pokazatelje neće vidjeti na kraju mandata, nego na početku, sa svim pojedinostima, rokovima, mjerljivim rezultatima i njihovom svakodnevnom kontrolom. Stoga dajte glas listi za župana broj 3 i listi za županijsku skupštinu broj 8, kako bi zajedno, transparentno odradili projekt.